Mora bi Tesla, vidiš li ga? Evo ti Tesla malo, pa ja čekaj, gled. Ajde, sad. Ja ne da... Vidjelo se. Sad i opet... A ne, malo se mogu palka piloti. Međutim, na tome se radi pohrane energije, da li baterijske, neka druga, to je zapravo najmoćnije. Koje je sad vlade? A još nije, da. Nije možda Željko Tomić. Nije, ovo je stariji gospodin. Ospić je direktna subvencija. Podržavanje imali. Isto smio na je. To su ogromni reaktori, ako to uputimo. Ja sam bio u Francuskom i nije. Je, Francuzi su poznati. Negdje 15 milijardi. Se, dakle, na tog najvažnijeg i središnjeg događaja u Hrvatskoj, održanog 10. srpnja 2006. godine u Smiljanu, ne smijemo zaboraviti da je, dakle, prije 10 godina u ovom svevremenskom razdoblju bilo malo zemalja u svijetu, a među manjima se smatra i Hrvatska, koje su imale čast spomenuti ime i datum rođenja velikana suvremene civilizacije, kao što je to naša zemlja, obilježavajući 150 godina rođenja Nikole Tesle i otvarajući njemu u čast ovaj centar. Za današnju prigodu pripremili smo, kao što ste već i čuli, u zajedničkoj suradnji s Fakultetom elektrotehnike i računarstva, simpozij pod naslovom Teslino djelo u prostoru i vremenu te u Ličkom kraju. Ovom prilikom još jednom želim se i zahvaliti dekanu fakulteta, profesoru doktoru znanosti Mislavu Grgiću i njegovim kolegama koji su nam pomogli svojom inicijativom i zalaganjem za organizaciju ovog simpozija. 100 godina rodi ovakav čovjek, ovakav genij koji mijenja svijet. Nikola Tesla je u odnosu na ostale vidio dalje i više, a kako vrijeme prolazi, njegovi izumi dobivaju na značaju. Nikola Tesla je također čovjek koji ne možemo prepisati ni određenom vremenu, a ni određenom prostoru u gradu Gospiću. Tu lokaciju je odabralo gradsko vijeće koje je odlučilo, znači to je nadležnost gradskog vijeća, koje je odlučilo da će spomenik biti postavljen ispred kulturno-informativnog centra. Ko ne pozna, to vam je ovaj sjeverni ulaz u Gospić, kroz Budačku ulicu, ispred našeg tog kulturno-informativnog centra gdje se nalazi niz ustanova društvenog karaktera. To ne bi samo bio goli spomenik, nego bi bio jedno područje, ajmo reći trg i jedno šire područje, pa smo u tom smislu već poodmakli u razgovorima sa Ministarstvom kulture. Na ovaj bi se način uz spomenuli postav vrijednog dijela hrvatskog kiparstva i spomeničke baštine još jednom odalo dužno poštovanje velikanu svjetske znanosti, a čitav prostor učinio turistički atraktivnim. Što se mene osobno tiče, ja sam stava da svako radi onaj posao za koji je plaćen i onaj posao koji zna. Međutim, nije problem vratiti goli spomenik, jer sam vidio da se vode oko toga prijepori, da ispunimo samo formu i da grad Gospić ne bude prozivan da se nije na dostojan način odužio Nikoli Tesli. Za one koji malo manje znaju, a znaju ovi naši domaći stanovnici, osobito ljudi koji se bave tom tematikom. Prije rata je ovdje također bila rodna kuća, a spomenik se nalazio na današnjem trgu Stjepana Radića. Međutim, i u to vrijeme, u odnosu na današnje, je bio puno manji broj posjetitelja, nije bilo ni stranaca, ni europskih, ni svjetskih. Taj spomenik bio na trgu današnjeg Stjepana Radića, a ovdje je bila rodna kuća. Onda smo u suradnji, s obzirom da je ovo vlasništvo mješovito,
u suradnji sa pravoslavnom crkvom obnovili i kuću i crkvu i izgradili ovaj novi dio. Evo i sa pravoslavnom crkvom također imamo korektan odnos, dio ulaznica u određenom postupku se daje njima zbog korištenja zemljišta koje je njihovo vlasništvo. Kažem vam da se u tom smislu, pošto je to projekt državne razine, očekujemo i pomoći Ministarstva kulture i naše središnje države, jer naravno Nikola Tesla nije samo lički brend, niti je naša domaća stvar. Ja vjerujem da je to, ja sam bacio koju reći sa profesorima, ja sam lajka, evo, nekad pogledam, volim pogledati neke emisije, pogledajte iz astrofizike, ajmo reći u Đurđeva Boškovića, da je to najveći hrvatski, znači fizičar, nego vjerojatno i znanstvenik. Ukupni staž 3 prodekana i 1 dekana FER-a oko 60 godina sve skupa, tako da je, ja inače volim pričati o stvarima koje sam vidio iz prve ruke, a ovo što ću vam pričati danas iz druge, treće ruke o Tesli, da ne govorimo, zato ću o Tesli malo prilagoditi priču, pa onako gledati iz današnje svoje perspektive. Dakle, ova datum rođenja 10. srpnja 1856. rođenje Tesle i početak samostalnog rada fakulteta, tadašnjeg elektrotehničkog fakulteta, već tu vidite sličnost, osim što je 100 godina razlike. Neki bi rekli da je između 1. srpnja i 10. Dobro, to su mi rekli da to samo računarci mogu razumjeti. Binarno, 1 i 1, 0. Ok, imali su pravo, ja sam ipak malo da sam seleo sad kad sam objasnio. Hvala. Dakle, inače, ono što je interesantno, kako se inače bavim rodnim stvarima, ja sam računarac, to ste možda mogli vidjeti tamo iz onih datuma. Dakle, kad pogledate, upišete Google Tesla, samo Tesla. Pa upišete Einstein, upišete Edison, upišete Graham Bell, upišete Marconi, upišete Faraday, ovo vam je otprilike broj rezultata koje ćete dobiti. Znači Tesla tu vodi neprikosnoven, koliko je to, 550 miliona, negdje 80 i nešto miliona rezultata vam vraća Tesla. Mora biti nešto sumnjivo. Vidjeli ste Tesla Motors. Kad upišete Nikola Tesla, odnosno, pardon, najmo biti dalje, kad upišete Justin Bieber i Kim Kardashian, oni su nešto popularniji od Tesla. Naravno, nešto sitno popularniji, doduše Tesla ima naravno 100 godina više živio, ali mislim internet to ne bilježi, povijest počinje 1991. Ima još, fali nešto tamo skroz desno, dva još popularniji. Dakle, ovo je jedan zapisnik iz 5.5.56. godine, dakle neposredno nakon što je Sabor izglasao ovu odluku, sa zapisnik Tehničkog fakulteta kojim se izvještava fakultetsko vijeće da je Sabor donio odluku i da se izdvajaju ovi fakulteti. Dakle, ovo je iz zapisnika, naime, prošle godine smo mi na fakultetu uspjeli iskenirati i digitalizirati sve kompletnu dokumentaciju Tehničkog fakulteta od 1919. Nikola Tesla je znači jedan od većih hrvatskih izumitelja, pokretač elektronike, ima brdo patenata koji su i pokrenuo je znači proizvodnju izmjenične energije za razliku od Edisona koji je radio sa istosmjernom energijom. Ovdje trenutno slavimo 160 godina od rođenja Nikola Tesle. Održavamo, predstavnici smo radio kluba Ozelj 91 CU i kluba Dugaresa 91 CEPT. Održavamo veze na kratkom valu, znači sa cijelom svijetom. U svijetu vam inače ima oko 6 miliona radioamatera. Za sada trenutno nekako imamo oko 1000 veza, a radi se znači od ponedjeljka. Elektrotehnički, kemijsko, prehrambeno, rudarski. I ovdje već vidite jednu strukturu